Pozdrav svima, danas pričamo o nečemu što bi uskoro moglo poprilično promijeniti način na koji razmišljamo o novcu i kako ga koristimo, a to je digitalni euro. Europska središnja banka priprema pravu malu revoluciju u svijetu plaćanja, pa idemo zajedno otkriti što to točno znači za sve nas. Samo jedna kratka napomena prije nego što zaronimo u detalje. Ovaj sadržaj je tu da informira i educira, a za sve one koji trebaju konkretan savjet, tu je ekipa iz EcoPena. U redu, idemo na temu. Evo, samo razmislite o svom prosječnom danu. Jutarnja kava, odlazak u dućan poslije posla. Kad ste zadnji put platili gotovinom, a koliko često samo prislonite karticu ili mobitel? Ta promjena se ne događa negdje daleko, događa se upravo sada svuda oko nas. A brojke? Pa, brojke su prilično jasne. Prije 10 godina skoro 8 od 10 plaćanja u eurozoni obavljalo se gotovinom. Zamislite, 8 od 10. Danas taj broj je pao na jedva polovinu, dok su kartice i digitalna plaćanja preuzela glavnu ulogu. Dakle, digitalizacija nije budućnost, ona je tu. U redu, ali čekajte malo, ako već imamo kartice, imamo aplikacije i sve funkcionira, zašto bi Europska središnja banka uopće ulagala toliki trud u nešto novo? Pa odgovor leži u jednom, recimo to tako, strateškom problemu s kojim se Europa suočava. Evo jednog podatka koji je, malo je reći nevjerojatan. 95%. Toliki udio svih kartičnih plaćanja u Europi obrađuju samo dvije kompanije, Visa i Mastercard. A obje su, pogađate, američke. To Europu stavlja u prilično ovisan položaj. Što to u prijevodu znači? Pa zamislite da cijeli krvotok europskog sustava plaćanja ovisi o odlukama i tehnologiji tvrtki koje su izvan Europske unije. U današnjem svijetu to je ogroman strateški rizik. Zato Europa želi stvoriti svoju, neovisnu, javnu alternativu. Želi preuzeti kontrolu nad vlastitom financijskom sudbinom. I tu, kao odgovor na taj izazov, na scenu stupa digitalni euro. To je rješenje Europske središnje banke. Ali što je to točno? Je li to samo neka nova fancy aplikacija za plaćanje? Pa, i jest i nije. Puno je zanimljivije od toga. Najlakši način da se ovo shvati je kroz jednu jednostavnu analogiju. Zamislite staru fizičku fotografiju koju držite u ruci i digitalnu datoteku te iste fotke na mobitelu. To je ista stvar, samo u drugom obliku. Tako je i s digitalnim eurom. To je doslovno digitalni blizanac gotovine, izdan direktno od središnje banke, baš kao i novčanice i kovanice u našim džepovima. Ovo je vjerojatno najvažnija stvar koju treba razumjeti. Novac koji imamo na bankovnom računu je, tehnički gledano, privatni novac. To je zapravo obveza komercijalne banke prema nama. S druge strane, gotovina, a uskoro i digitalni euro, su javni novac. To je direktna obveza Europske središnje banke. Drugim riječima, to je najsigurniji oblik novca koji uopće može postojati. U redu. Dosta je bilo teorije. Idemo na ono bitno. Kako će to sve skupa izgledati u našim svakodnevnim životima? Kako ćemo to koristiti i koje su to najčešća pitanja koja se svima motaju po glavi? Plan je da digitalni euro bude besplatan za osnovne potrebe, da ga svi mogu koristiti, da nudi visoku razinu privatnosti i da je naravno prihvaćen svugdje u eurozoni. Ali jedna stvar se posebno ističe, nešto što zvuči gotovo kao znanstvena fantastika, a to je mogućnost offline plaćanja. I ovo je stvarno revolucionarno. Zamislite scenarij, velika oluja, nestalo je struje u cijelom kvartu ili ste negdje na planinarenju, daleko od bilo kakvog internetskog signala. Sa digitalnim eurom plaćanje bi i dalje bilo moguće. Samo prislonite dva uređaja jedan uz drugi i transakcija se obavi direktno. Time digitalni novac dobiva otpornost i pouzdanost kakvu danas ima jedino i isključivo gotovina. Naravno, čim čujemo digitalna valuta, prva asocijacija mnogima je Bitcoin, kriptovalute. Pa se postavlja logično pitanje, je li digitalni euro samo neka službena europska verzija kripta? Odgovor je kratak i jasan. Apsolutno ne. Razlike su fundamentalne. Iza digitalnog eura stoji autoritet središnje banke. Njegova vrijednost je čvrsta kao stijena. Jedan digitalni euro je uvijek 1 euro. Kriptovalute, njih ne izdaje nitko, vrijednost im skače gore dolje kao na trampolinu. To su jednostavno dva potpuno različita svemira. A sad, pitanje od 1.000.000 eura. Ili bolje reći,
pitanje od milijun novčanica i kovanica. Ta velika briga koja se mnogima javlja, hoće li nas uvođenje digitalnog eura prisiliti da se zauvijek oprostimo od gotovine? Ovdje je Europska središnja banka vrlo jasna i glasna. Odgovor je odlučno ne. Digitalni euro je dizajniran da dopunjuje gotovinu, da bude još jedna opcija, a ne da je zamijeni. Cilj je ponuditi modernu, digitalnu, ali javnu alternativu, uz zadržavanje gotovine za sve one koji je žele i trebaju koristiti. Idemo sad podići pogled s naših novčanika i sagledati širu sliku. Kakve će dugoročne posljedice digitalni euro imati ne samo na nas građane, već i na cijeli bankarski sustav kakvog poznajemo? E sad, jedna vrlo zanimljiva kvaka. Vjerojatno će postojati ograničenje koliko digitalnih eura jedna osoba može držati. Spominja se iznos od oko 3000 eura. A zašto? Pa vrlo jednostavno, da se spriječi scenarij u kojem bi u slučaju neke krize svi masovno povukli novac iz banaka. Ovako se osigurava da digitalni euro bude alat za plaćanje, a ne konkurencija štednji u banci. Dakle, da sumiramo. Za nas građane ovo znači novu, sigurnu i javnu opciju za digitalno plaćanje. Za banke s jedne strane stiže konkurencija, ali s druge dobivaju novu, ključnu ulogu kao distributori digitalnog eura. A za trgovce? Pa vjerojatno će ga morati prihvaćati, baš kao što danas moraju prihvatiti i gotovinu. Cijela ova priča se naravno ne događa preko noći. To je proces koji traje već neko vrijeme. Krenulo se s izvješćenja, pa istraživanjem, a trenutno smo u pripremnoj fazi. Ključni trenutak, ta konačna odluka, hoće li se digitalni euro zaista uvesti, očekuje se krajem 2025. godine. I time dolazimo do onog glavnog. Projekt je nevjerojatno ambiciozan, ali i izazovi su ogromni. Hoće li digitalni euro zaista postati ono što je zamišljen? Prava, javna, sigurna i učinkovita alternativa koja će ojačati europsku neovisnost? Detalji koji će se definirati do 2025. dat će nam konačan odgovor. Nadam se da je sada slika u budućnosti novca malo jasnija. Hvala na pažnji, a za sva dodatna pitanja i stručne savjete slobodno se obratite timu iz Ekopena. Do slušanja.